sa ovdje dogodilo? Šta se dogodilo za vrijeme pauze? Ne znam, možda su se plesači toliko dobro plesati za palenje. Dobro, ti misliš da će oni moći dalje plesati? A, mislim da da. Dobro, a što nam ide dalje? Ljudi od dima. Čekaj, ovo sad dim, to su ljudi. Ne, tako se zove pjesma koju pjeva Lou Jakelić, plešu cure iz Giselle. Dobro. A ko je Lou? A Lou ti je jedna mlada kantautorica iz Virovitice. Piše i stvara autorsku glazbu, glumi, pleše i pjeva u kazalištu Komedija i unutar škole pjevanja Husar i Tomčić i surađuje s brojnim hrvatskim pjevačima. Pa to je isto neki multitalent. Pa da. Ajde, baš me zanima. Izgleda nekako intimno i jako sjetno. Mm-hmm. Lou Jakelić, Ljudi od dima i Giselle. Magija da ko pre nju mi makne.
iz kutka oka, al sama u srebriske smijeha istina je najtiša. Nema te. Ljudi, ljudima, smiju mi se, vidim i samo kroz ovise. Da te dobijem.